McLean Brown rođen je u Tulsi u državi Oklahoma. Danas piše popularni blog Zablogreb koji je hrvatski net magazin Plan B proglasio najboljim blogom o Hrvatskoj. Ima doktorat političkih znanosti s Univerziteta u Kazahstanu, te predaje na temu društvenih protesta i novinarstva na sveučilištu u Zagrebu. U knjizi Propuh papuče punca pisac Kodi opisuje pustolovine splitskog zeta i svoje ljubavne dogodopštine tijekom studiranja u Oklahomi. Također opisuje razlike između Amerikanaca i Hrvata. U Americi dajemo darove kao da smo u jednosmjernoj ulici, i to uglavnom za rođendan i Božić. Dok u Hrvatskoj sve je sasvim drugačije, znate i sami. Kada se vratite s jednog malog putovanja doneseš darove. Odeš nekome na večeru, poneseš darove. Nađete se s nekom osobom koju dugo niste vidjeli, poneseš dar. Darivanje u Hrvatskoj poprilično je velika stvar, kada je pitanje ljubaznost, kaže Kodi. Ovako izgleda prosječan kafić u srcu Splita. Za jednim stolom sjede po 2-3, čak i više ljudi. Kave jako puno mogu potrajati. Ovisi koja je tema između ljudi. U Americi je sasvim drugačija stvar. Amerikancima kava dođe otprilike isto kao benzin za aute. Pio je samo da se mogu pokrenuti i nastaviti kretanje. Imaju kave gotovo pune litre, na čašu stave poklopac da se mogu vratiti na posao, šetati ili trčati. U Hrvatskoj tvoj susjed zna sve o tebi, pa čak neke stvari i prije tebe. Sa susjedom sve dijelimo. U Americi je sasvim drugačije. Trude se sve moguće kontakte onemogućiti sa susjedima. Što manje tvoj susjed zna, to je bolje. Nadam se da sam vas zainteresirala za ovu knjigu. Stvarno je prelijepa. Ovo je samo mali dio ove velike knjige. Na kraju shvatite koliko smo samo kao narod drugačiji od drugih naroda. Naravno, nismo svi isti.